Isplesti rebrasti bod, a bez da pletete krivu. Može se i to. Ja sam Adriana i naučimo zajedno patentni bod. Rebrasti patentni bod je jako praktičan zato što je obostrano identičan, stabilan bod kod kojeg se pletu samo prave očice, a krive se prebacuju neopletene. Postoji više načina na koji se objašnjava izrada ovog boda, ali na ovaj način pletemo od djetinstva i pokazat ću vam upravo ovaj način. Namaknite 15 očica i prvi red ispletite jednu očicu pravo, jednu očicu krivo da si postavite ritam. Ovo i nije potrebno kasnije kad ćete biti vješti sa patentnim bodom, ali za početak će vam olakšati cijelu priču. Prvu očicu u drugom redu skinut ćemo neopletenu kao i do sada i pogledajmo prvu očicu koja nam nailazi. Nailazi nam kriva očica. Pripremite sve za pletenje krive očice. Nit naprijed, probadamo desnom iglom s desna, prebacujemo nit preko igle i u ovom trenu kaži prstom desne ruke, Uhvatite ovu nit koju smo prebacili i zajedno s očicom je skinite sigle. Ostavite nit odmah od ostraga jer vam nailazi prava očica i nju pletemo najnormalnije pravo. Iduća očica nam je opet kriva pa ćemo ponoviti postupak. Nit stavimo naprijed, probodemo desnom iglom s desna, prebacimo nit preko igle, Uhvatimo kaži prstom desne ruke i skinemo s igle očicu neopletenu. Pravu očicu pletemo pravo. Na ovaj način pletemo do kraja reda i kao što vidite prilično brzo ide jer krivu očicu ne pletemo nego je samo, ja bih rekla, švercamo neopletenu sa ljeve igle na desnu. Zadnju očicu uvijek ispletite bez obzira da li vam po ritmu dolazi kao prava ili kao kriva. I pripremimo pletivo u ljevu ruku za idući red. I sad pogledajmo red koji smo izradili. Očice samci su nam krive, imaju bublicu. A ove očice koje imaju preko sebe nit, odnosno ja bih rekla mostić, one su prave. I sada ćemo u drugom redu i u svakom idućem redu koji vam nailazi raditi na isti način. Dakle, prvu očicu ćemo skinuti neopletenu i iduća nam očica dolazi kao prava sa ovim mostićem. Plest ćemo ih pravo zajedno i očicu i mostić kada naiđemo na krivu, nju ćemo opet skinuti dodajući joj ovu nit preko. Pravu očicu pletemo pravo zajedno s njenim mostićem, krivu skidamo neopletenu i dodamo joj ovu nit. Na ovaj način ispletite 10 redova kao i do sada. nakon što smo isplili deset redova ovdje će vas varati malo manjak očica ako gledamo recimo ove prave naime očicu svaku pletemo tek u svakom drugom redu i potreban je veći broj redova da bi dobili efekt koji želite vidjeti kod patentnog boda ako bi vas kod završavanja smetali ovi mostići na koje treba paziti da ih se ne plete odvojeno od očice, prije završavanja možete isplesti još jedan red samo jednu očicu pravo zajedno s mostićem i ovu krivu očicu standardno krivo da svedete broj očica na ovaj osnovni broj s početka da vam se tu ne bi proširilo na kraju. Završimo sada svoj uzorak i stavimo i opet etiketu na koju sam si ja napisala patentni bod prave očice pletemo pravo skupa s mostićem a krive prebacujemo s niti e, ili na bilo koji način koji će vama biti razumljiv kao podsjetnik u vašoj arhivi bodova sada ga usporedimo sa glatkim bodom i rebrastim bodom ono što se odmah vidi je da se taj bod izuzetno širi. Dakle, ako pletete nekakvu kapu ili pulover ovim bodom, manžete je ipak potrebno napraviti sa klasičnim rebrastim bodom zato što će vam patentni bod ostaviti široke krajeve. Dakle, patentni vam je širi čak i od običnog glatkog boda. Ono što je kod njega zanimljivo, on je izuzetno pufast, da ja to tako kažem. Njegovo pletivo je jako debelo i potrošit ćete za istu površinu nekakvi 20 do 30% više niti zbog one niti koju prebacujemo. Kod pletenja patentnog boda u krug priča je sasvim drugačija, o tome ćemo u nekom videu koji slijedi. I ovaj šal je pleten rebrastim patentnim. Pratite i dalje moj kanal, pretplatite se ako već niste, pletite i uživajte.